Da li voliš pomorske bitke? Da li voliš da pucaš iz velikih istorijskih brodova po prelepim mapama? Voliš? Znao sam. E pa onda je World of Warships prava igra za tebe. Možeš igrati sa prijateljima u timovima, a možeš i sam. Inače imaš izbor od preko 200 brodova. Registruj se sada putem linka u opisu i dobit ćeš paket vredan 25 evra, u koji spada 200 dubluna, 2 prejaka broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium naloga. Šta čekaš? Brzo se registruj. Link je u opisu klipa. Svi smo čuli za Survivor. U ovoj reality emisiji takmičari su izolovani od spoljašnjeg svijeta i bore se za novčanu i druge nagrade. Show koristi progresivne eliminacije, što takmičarima dozvoljava da glasanjem izbacuju članove, tačnije druge takmičare iz svog plemena. Osoba koja pobedi dobija naziv jedini preživeli. Na svu sreću, niko nije preminuo u emisijama emitovanim na prostoru bivše Jugoslavije, ali, nažalost, to nije slučaj u međunarodnim verzijama, u kojima je nekoliko takmičara preminulo tokom snimanja. Godine 2013. Čovjek po imenu Gerald Babin, koji je tada imao samo 25 godina, umro je tokom prvog dana snimanja francuske verzije Survivora na Koh Rongu, koji se nalazi na jugozapadnoj obali Kambodže. Vlasti su otvorile istragu o njegovoj smrti i utvrdile su da je tokom prvog dana kada je kolabirao doživeo potpunu dehidrataciju i da je lečen u lokalnoj ambulanti. Ali kasnije je časopis Closer izneo optužbe da je Babin tek 2 sata nakon što je kolabirao prebačen u obližnju bolnicu i da je tokom tog transfera doživeo niz srčanih zastoja. Izvor časopisa rekao je da Babin nije odmah zbrinut, kako ne bi ometao snimanje, i da u početku nije prebačen u bolnicu jer je to bilo preskupo. Zvanični uzrok smrti je naveden kao srčana insuficijencija u dilatiranoj kardiomiopatiji, ili ti jednostavno rečeno, imao je oslabljeno uvećano srce, za koje se kasnije utvrdilo da je imao i pre snimanja. Nekoliko nedelja nakon Babinove smrti, lekar koji je bio zadužen za zdravlje svih učesnika, Thierry Costa, izvršio je samoubistvo nakon optužbi da je Babino lečenje odloženo kako ne bi ometalo snimanje. U poruci koju je ostavio je napisao da su optužbe lažne. Voditelj francuskog Survivora Denis Brognjart i Adventure Line Productions su također demantovali te navode i rekli da je Babinu odmah pružena medicinska pomoć. I da, ova sezona francuskog Survivora je prekinuta čim se saznalo da je jedan od učesnika preminuo. Godine 2009. 53-godišnji muškarac po imenu Nončo Vodničarov se srušio dok je snimao bugarsku verziju emisije u centralnim Filipinima. Kasnije je preminuo u bolnici od posljedica srčanog udara. Predstavnici filipinske policije su izjavili da je on preminuo najvjerovatnije zbog infarkta koji je doživeo nakon jednog od napornih nadmetanja na plaži Gota u istočnoj filipinskoj provinciji Camarin Sur. 53-godišnjak je preminuo uprkos naporima filipinskih i bugarskih doktora da ga spasu. Nončo Vodničarov je bio gradonačelnik grada Radnevo u jugoistočnoj Bugarskoj, a također je bio i kaskader i pevač. I da, za razliku od francuskog Survivora, Bugari su odlučili da nastave ovu sezonu i da stvar bude gora. Emitovali su njegovu smrt i iz tog razloga voditelji i još 2 ljudi su dali otkaz i produkcija ih je samo zamenila i nastavila tamo gdje je stala. U 2009. godine takmičar pakistanske verzije šova se udavio dok se takmičio u plivačkom izazovu. 32-godišnji Saad Khan je plivao preko jezera s rancem teškim 7 kg. U jednom trenutku je povikao u pomoć i izgubio se u vodi. Ekipa Survivora i svi učesnici su požurili da ga spasu, ali nisu mogli da ga lociraju jer je voda bila previše mutna. Ronioci su kasnije izvukli njegovo telo. Smrt je nastupila tokom snimanja 10. epizode 19. avgusta. Vest o njegovoj smrti proširila se poput požara. Razni blogeri objavljivali su vest o ovom tragičnom događaju na internetu, dok su štampani mediji i TV stanice ćutale sve dok nije objavljeno zvanično saopštenje nakon što je Khanovo telo vraćeno u Karači 22. avgusta. Khanov bliski prijatelj Babar Džumani rekao je telefonom da porodica nije spremna da razgovara sa medijima, a on je odbio da dalje komentariše. Prema informacijama koje je dala Parešteh Aslam, portparolka Unilevera, kompanije koja je sponzorisala pakistanski Survivor te sezone, izazov su prethodno testirali lokalni stanovnici Tajlanda, koji su nosili rančeve težine 12 kila. Međutim, Khan se udavio sa rancem teškim 7 kila za manje od minut nakon što je zaronio. Voda nije bila mnogo duboka. Prva dva takmičara su prešla poligon držeći se za konopac koji je bio vezan uz samu ivicu. Prema rečima svedoka koji su Pareštehi prepričali priču, Khan je pozvao u pomoć, ali se onda okrenuo na leđa, zbog čega su svi pomislili da mu pomoć više nije potrebna. Onda je nakon 30 sekundi počeo da tone. Inače, Khan je već bio eliminisan u prethodnim rundama, ali se vratio zbog specijalnog izazova kako bi izborio mesto u finalu. Ukoliko želite da vidite još ovakvog sadržaja, napišite vaše ideje u komentaru ispod videa. Ne zaboravite da ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Doviđenja! Ne zaboravi da skineš World of Warships, link je u opisu klipa i vidimo se putem nišana.